Na svečanoj sjednici općinskog vijeća Smokvice dodijeljene su nagrade i priznanja, a posebno je dobio županijski vatrogasni zapovjednik koji je postao i prvi počasni građanin Smokvice. Stvarno činili ste me ponosni i sretni, ne samo mene i moju obitelj i sve, i hvala vam srca još jednom. Načelnik s ovom prilikom osvrnuo na brojne projekte koji su ostvareni u godini za nama. Najponosniji smo na naš demografski program, ko što svi znaju, drugu godinu za redom imamo pozitivan prirodan prirast. Zatim su tu od većih infrastrukturnih projekata je završetak izgradnje muzeja Zlata i Srebra i skoro dobivanje građevinske dozvole za aglomeraciju Smokvica Brna Južna obala. Na proslavi su nazočili visoki uzvanici, a među njima su bili i saborski zastupnici. Pa evo, drago mi je doći u Smokvicu, kraju koji je poznat po gostoljubivosti, ali i po pošepu. To vino je jedno vjerojatno od najboljih vina u Hrvatskoj i vjerujem da će se o pošipu još dosta čut. Inače, meni je uvijek zadovoljstvo biti u društvu entuzijasta, mladih ljudi poput Kuzme Tomašića, našeg općinskog načelnika koji ovdje zaista se trudi zajedno sa svojim žiteljima, mještanima Smokvice napraviti što je god moguće da ljudi jednostavno ostanu živjeti na otoku. Pa dakle, evo, želim čestitati znači općinskom načelniku, svim Smokvišankama i Smokvičanima dan njihove općine, dan njihove nebeske zaštitnice i zaželjeti i dalje uspjeh u radu u ovom svemu što poduzimaju u revitalizaciji života ovdje u Smokvici. Ja mislim da idu u dobrom smjeru i to svakako treba pozdraviti. Mnogobrojni posjetitelji uživali se u koncertu Tomislava Bralića, Klape Intrade i Klape Smokvica.